Ja ću samo moderirati, nema Marka, pa ćemo odmah razgovarati. Evo, drago mi je da smo ponovno u Sisačko-moslavačkoj županiji, da smo u Petrinji, da smo ovdje svjedočili evo, kraju obnove, pučkog otvorenog učilišta, hrvatskog doma, da smo jutros bili svi zajedno na otvaranju nove gimnazije i nove strukovne srednje škole. Zaista sjajni projekti koji pokazuju kako je dinamika obnove i na Banovini u Zagrebu u visokom intenzitetu. Ovo su samo neki od brojnih projekata, ukupno su do 31. srpnja ove godine 1.200.000.000 eura investirali na području obuhvaćeno petrinjskim potresom, 1.900.000.000 eura na području obuhvaćeno zagrebačkim potresom i taj se cijeli proces itekako nastavlja. Zahvaljujem gradonačelnici gospođi Komes, našem županu gospodinu Celjaku, ravnateljici ovdje učilišta i hrvatskog doma, također i ravnatelju geodetske uprave, ovdje se obnovila i zgrada državnog arhiva i katastra i naravno gospodinu Orliću, danas ravnatelju škole, Petrinja će ovo nakon potresa, za razliku jednu školu više. Obići ćemo danas i Popovaču, gdje je jedna od škola koja u sustavu ovoga eksperimentalno jednosmjenskog sustava za učenike, a jednako tako i obnovu privatnih učenja, veselja, puno učenja, puno novog znanja. Zahvala našim učiteljima i cijelom osoblju osnovnim školama, naravno i srednjim školama i danas se da će školska godina biti uspješna, kako ministar rekao, mislim da je bila jako dobra procjena da se početak školske godine pomakne sa 2. rujna na 9. rujna i eto, svi skupa veseli, ja se nadam, u novoj školskoj godini. Cijena, porasta cijena hrane, govorili ste već o tome, ali znamo da do sad nije bilo rasta cijena energenata bez da se to prelilo i na cijenu hrane, hoće li se to neminovno dogoditi? A mi smatramo da smo kroz sve ove 3 godine osigurali da cijene energenata ostane iste. Dakle, ni vama, ni nikom drugom se nisu povećavale niti cijene struje, ni cijene plina. Vidjeli ste danas nova sjednica vlade, opet smanjenje cijene naftnih derivata, i dalje 30 proizvoda potrošačke košarice ograničeno. Mi smo sa svim svojim mjerama učinili maksimalne napore kako bismo olakšali ovu veliku krizu koja traje već 3 godine, što zbog COVID-a, što kod nas zbog potresa, što zbog ruske agresije na Ukrajinu, očuvali socijalnu koheziju, niti se dizala cijena energenata, ni dječjim vrtićima, ni školama, ni fakultetima, ni domovima za starije, ni bolnicama, ni socijalnim ustanovama, ni općinama, ni gradovima, ni županijama. Ovo minimalno povećanje o kojem smo govorili prošli tjedan, a u okviru i dalje visoko subvencioniranog paketa koji je vlada usvojila, vrijednog 250 milijuna eura, riječ je o minimalnom povećanju koje će se osjetiti tek na struji, na računima za studeni od 6,4-5% i onda još malo povećanje od 3%. Po meni su to povećanja koja su u skladu sa postupnim, dakle faznim izlaskom iz mjera državnog intervencionizma kojeg je poduzimala naša vlada kao jedini akter koji je mogao pomoći građanima i gospodarstvu. Mi smo u tom cilju u potpunosti uspjeli. Ako gledamo gospodarski rast, on je danas prvi kvartal 3,9, 3,3 drugi kvartal, znači da ćemo biti na razini onoga što vlada predviđa 3,5% na godišnjoj razini. Svi mogu planirati svoje proračune za iduću godinu kao što to uvijek radimo u konzultacijama sa socijalnim partnerima, kao što smo i ovaj paket predstavili socijalnim partnerima prije nego što je objavljena. Vidjeli ste da su dali podršku i Matica i sindikat umirovljenika i HRUK i HUP i sindikati. Svi su razumjeli da je on i horizontalan, ali onoliko koliko treba, da je istodobno kalibriran prema onima kojima je najviše potreban. Naši umirovljenici će dobiti novu potporu, dobit će potporu ugroženi kupci energenata, dobit će potporu onih koji pružaju socijalne usluge, primjerice udomiteljstva, dobit će potporu studenti, da se prehrana ne poveća u 25 studentskih centara diljem Hrvatske, dobit će potporu i nezaposleni hrvatski branitelji, prema tome ciljane mjere, po meni jako dobro kalibrirane, zato je to važno da smo to usvojili na početku rujna kako bi svi bili mirni i mogli planirati jesen.